kako reprogramirati vlastitu DNK i kako se sam izliječiti. Maninkari, amazonski šamani, australijski aboriđani, vračevi plemena Zulu u Africi, tibetanski mudraci imaju jedno isto ime za DNK, maninkari, što u prevodu znači oni koji se skrivaju. Svi oni nisu međusobno bili niti su mogli biti zbog udaljenosti u bilo kakvom fizičkom kontaktu. To traje već najmanje 1000 godina. Rosu Nenad, doktor biološke medicine, hiljadama godina se zna da se ljudsko tijelo može programirati i reprogramirati riječima i mislima. Naše misli, osjećaji i naše riječi moduliraju lasersku zraku koja je snažan vibracijski talas i koji ima mogućnost da mijenja vibracije energetskih polja oko nas i snažno djeluje na našu DNK. Važno je da se pogodi prava frekvencija, što znači prava riječ ili misao. Naša svijest ima mogućnost da našu namjeru ili naše namjere proslijedi bazama DNK i time promijeni njihove kombinacije. Na taj način naša svijest može da prepravi svaki program naše DNK. Svaka naša ćelija posjeduje određenu frekvenciju, vibraciju, ćelijski signal. Taj ćelijski signal je biofotonska svjetlost koju emitira DNK koja se nalazi u jezgri svake ćelije, a u tom DNK fotonskom zračenju se nalaze kompletne informacije kojima se kontroliše rad ćelije, njezino ponašanje, struktura, oporavak, podmlađivanje i terminacija, odnosno smrt ćelije. Svaka naša ćelija je svjesna sebe i ćelija oko sebe i svaka ćelija ima svoj specifičan zadatak koji mora obaviti u saradnji s drugim ćelijama. Znači, svaka naša ćelija ima svijest. Skup biofotonskih zračenja svih ćelija našega tijela čini elektromagnetsko frekvencijsko informacijsko polje koje se nalazi oko našeg tijela. To je naše energetsko polje, naša aura, koja ima 7 slojeva. U tom energetskom polju se nalazi naš um i naša svijest, pa time i naša sjećanja, uspomene, znanja, vještine itd. Koliku sposobnost ima naš mozak, naš prijemnik, da komunicira s našom sviješću, a time i s našim DNK, od vitalnog je značaja za proces samoizliječenja, odnosno liječenja, mislima ili riječima. O sposobnosti našeg mozga ili prijemnika ovise i naša znanje, vještine, memorija i naša inteligencija. Što se tiče inteligencije, važno je znati inteligentno primijeniti inteligenciju. Prevedeno, važno je znati pametno primijeniti naš prijemnik, to jest mozak, a ne terorisati u beskonačno. Naš mozak je samo prijemnik signalnih frekvencija koje dolazi iz našeg uma i svijesti koja se nalazi u našem energetskom polju, koje se nalazi u kvantnom polju i sa kojim je u stalnoj interakciji izmjeni informacija. Pošto mozak prima signal iz našeg energetskog polja, svaki poremećaj vibracije našeg energetskog polja dovodi do slanja krivog signala mozgu kojeg on detektira i šalje prema svim ćelijama u tijelu. Taj poremećeni signal dovešće do poremećaja bioloških i metaboličkih procesa u tijelu, što će dovesti do bolesti na fizičkom nivou u 3D obliku. Sve to je jedan zatvoreni krug, jer poremećaj vibracije energetskog polja ovisi o poremećaju biofotonskog DNK zračenja. Kada dođe do poremećaja u biološkoj frekvenciji ćelija, do poremećaja biofotonskog DNK zračenja, poremećaj dolazi uglavnom zbog toksina u hrani, pićima, cigaretama, raznim patogenim i tehničkim zračenjima u manjoj mjeri, snažnim mentalnim stresovima i niskim emocijama kao što su strah, mržnja, agresija, krivnja itd. Ćelijski biološki signal prelazi u patogeni signal koji uzrokuje poremećaj u vibraciji energetskog polja, a polje taj signal šalje prema prijemniku mozga koji ga detektira i šalje dalje prema svim ćelijama u tijelu. Eksperimenti su dokazali da kada se stavi dio DNK, dakle dio našeg genetskog koda, u tubu sa elektronima, elektroni se u okolini postavljaju u isti položaj kao što ga ima i DNK.
Čak šta više, i kada se DNK skloni, elektroni još uvijek drže isti položaj. Drugim riječima, DNK konstantno utiče na energetsko okruženje. Naše raspoloženje, odnos prema svijetu, razmišljanje, sve to ostavlja traga na našu okolinu. U našim tijelima imamo seriju mikroantena, koje nauka naziva aminokiselinama. Ove antene komuniciraju sa DNK. Postoje 64 potencijalna ljudska genetska koda, dakle 64 potencijalne ljudske antene koje mogu da šalju i primaju različite frekvencije, ali samo ih je 20 aktivno. Ovo je vrlo značajan naučni prilog tezi da svoje duhovne i materijalne kapacitete koristimo samo djelimično. Činjenica je da su 44 tjelesne antene isključene i ne komuniciraju sa okolinom. Iz tog razloga mi samo manjim dijelom koristimo naš mozak. U 3D obliku u kojem živimo koristimo jedva 10% mozga, odnosno prijemnika. Tih 10% je fokusirano samo na potrebe života u 3D frekvenciji, koja je unutar spektra frekvencija između 200 i 900 nanometara, između ultraljubičaste infracrvene svjetlosti. Ti 10% mogućnosti upotrebe prijemnika je taman dovoljno za kodiranje i razumijevanje nekih 3% otvorenosti softvera DNK. Uostalom, današnja nauka pozna, može da detektira i samo donekle objasni oko 3% genetskih informacija koje šalje naša DNK. Naš mozak, odnosno prijemnik, je fokusiran na frekvenciju koja nas drži u 3D sistemu. Želimo li ići u hiperkomunikaciju sa kvantnim poljem i životom oko sebe, moramo defokusirati naš prijemnik da može da hvata i druge frekvencije. Kod čovjeka se zasada hiperkomunikacija realizira kada neko dobije pristup informacijama izvan baze svog znanja, pa se to smatra kao telepatija, vidovitost, intuicija, nadahnuće itd. Hiperkomunikacija je komunikacija izvan carstva petosjetila, opip, okus, vid, sluh i njuh, izvan carstva naših emocija. U suštini naše emocije i naših pet osjetila su blokada da dođemo do hiperkomunikacije i do prvih istina među kojima je i samo izlječenje riječima ili mislima. Proces hiperkomunikacije se najbolje ostvaruje u opuštenom, ležernom stanju. Stres, strah, agresija, mržnja, krivnja, zabrinutost, hiperaktivan intelekt i slične emocije sprečavaju uspješnu hiperkomunikaciju. Ostalih 90% prijemnika mozga radi na frekvenciji koje su izvan našeg 3D sistema, izvan spektra frekvencija koje se kreću između 200 i 900 nanometara. Možda istina leži u tome da nam je naša DNK dozvolila da se služimo samo sa 3% softvera dok ne popravimo prijemnik ili nam se neko upliće u program, puštajući nam svoj program ne bi li nas zadržao u mentalnom ropstvu. Prvi korak u popravci prijemnika je biološka dijeta. Obrada treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.